Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmetullahi wa barakatuh. Možeš li mi reći gdje je dućan trgovca Enesa, dragi brate? Enesov dućan kažeš, na kraju ulice. Dućan se zove Emanet. Allah te nagradio, brate. Assalamu alaikum, o Enese. Wa alaikum salam wa rahmetullahi wa barakatuhu. Kako si, Jahja? Spremam se na dugi put i zato sam došao kod tebe, da mi sačuvaš ovaj emanet. Bojim se da ću ostati bez njega ako ga ostavim u svojoj kući. Molim Allaha da mi pomogne da sačuvam ovaj emanet. Kada ćeš se, inša Allah, vratiti sa putovanja, Jahja? Za godinu dana, inša Allah. Da nam se vratiš sa hajrom. A koji je taj emanet? Ovdje ima 10.000 u novcu i nakit moje žene. Putuj bez brige, brate moj. Tvoj emanet će biti siguran kod mene. Allah te nagradio, Enese. Još otkad je prije 3 mjeseca potonuo brod na kome je bila moja trgovačka roba, u velikoj sam besparici. U mom dućanu nema kupovine niti prodaje. Ovako ću zasigurno propasti. Šta da radim? Gdje da nađem novac za kupovinu nove robe, pa da se moja trgovina vrati onakva kakva je prije bila? Imam emanet od Jahje. Taj novac i nakit vrijede taman koliko mi treba. Njihov vlasnik se svakako neće vratiti još nekoliko mjeseci. Zašto ih ne bih pozajmio i tako ponovo pokrenuo posao? Kada se on vrati, ja ću imati novac jer ću dotad zaraditi dovoljno. Hvala Allahu što si se vratio živ i zdrav, Jahja. Allah ti dao svako dobro, moj brate. O kakvom novcu i o kakvom nakitu govoriš, čovječe? Govorim o emanetu koji sam ti predao na čuvanje. 10.000 u novcu i nakit moje žene. Dao sam ti ih na današnji datum prošle godine. Ne znam o čemu govoriš. Ali ja sam ti emanet predao na ovom istom mjestu. Imaš li svjedoke? Ne. Jesi li dobio nekakav papir od mene koji ti to potvrđuje? Ne, ali Allah je moj svjedok i zaštitnik. Zar je došlo vrijeme kada će se iznevjeriti emanet? Idi i žali se gdje god hoćeš. Žalit ću se kadiji i povratit ću svoj imetak od tebe. Poznaje mene sa otkad znam za sebe i ovo je prvi put da čujem da je iznevjerio nečiji emanet. Šta da radim? Hoću li otići kadiji da mu iznesem slučaj? Kadija će od tebe tražiti da dovedeš svjedoke, a ti nemaš. Uz to nemaš nikakav dokument koji bi ti potvrdio da si mu dao novac i nakit. Pa šta da radim? Kako da povratim svoje pravo? Bilo bi mudro otići kod nekoga koga on poštuje i zamoliti ga da ga on posavjetuje na pravi način. Neka ga opomene kaznom koja čeka onoga koji iznevjeri emanet i potroši ga. Možda se tako pokaje i vratiti tvoj imetak. Pa šta ti predlažeš? Koga ćemo zamoliti? Njegovog druga, trgovca Davuda. Znam da on uživa njegovo povjerenje. Nema snage niti moći osim kod Allaha. Zar je situacija došla dotle da trgovci poput Enesa troše tuđi imetak i iznevjeruju emanete ljudi? Izgleda da je došlo vrijeme o kome nas je obavijestio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekavši: kada nestane emaneta, očekujte sudnji dan. Što da činimo, brate Davude? Inšala ćemo otići k njemu. Možda ga Allah uputi pa se pokaje. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: Allah vam doista naređuje da emanete date onima kojima pripadaju, a kada među ljudima sudite, da pravedno sudite. Savjet Allahov je uistinu divan i Allah doista sve čuje i vidi. Shvataš li značenje riječi Allah vam doista naređuje da emanete date onima kojima pripadaju? Da, u stvari ne. Ajet nam poručuje da ljudima moramo vratiti imetak koji su nam povjerili na čuvanje. Ne samo to, ovo je površno značenje ajeta koje se odnosi na situacije poput ove sa Jahjom i Enesom,
Međutim, značenje emaneta je mnogo šire i obuhvata i mnoge druge stvari. Kako to? Naš razum i naša tijela su također emanet, zato ih trebamo čuvati i koristiti na ispravan način. Također, Allahova prava kod nas, poput namaza, zekata, posta, poput iskupa i zakletve i drugih stvari pored ovih, sve su to obaveze i emaneti. Također, i tvoja familija i bližnji, i oni su emanet. Isto tako i briga o djeci i budućim generacijama i njihov odgoj u duhu Islama. Isto tako, čuvanje svetosti džemata vjernika, neodavanje njihovih tajni njihovim neprijateljima i mnogi drugi emaneti. Da li se prenosi u sunetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nešto u vezi sa čuvanjem emaneta? Naravno, na mnogo mjesta, na primjer, riječi vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, 3 su osobine licemjera. Kada govori, laže. Kada obeća, obećanje ne ispuni. I kada mu se emanet povjeri, on ga iznevjeri. A borba na Allahovom putu briše sve grijehe osim iznevjerenog emaneta. Pa ti vidi. Zar do te mjere? I još više. Na sudnjem danu, Allah će reći onome koji je iznevjerio emanet, vrati ovom čovjeku njegov emanet, vrati ljudima ono što im pripada. A šta će na to reći rob? Reći će, o gospodaru, dunjaluk je prošao, sve je prošlo i sve je nestalo. Gdje su emaneti? I koji će biti odgovor? Biće rečeno zebanijama, melekima kazne, bacite ga u vatru, pa će on biti bačen u vatru, a emaneti će biti prikazani pred njim onakvi kakvi su bili na dan kada su mu povjereni. On će ih vidjeti i prepoznaće ih, krenut će prema njima i uzeti ih, zatim će ih nositi na svojim leđima, sve dok ne pogleda i učini mu se da je izašao iz vatre. Kad oni će mu ponovo pasti u vatru, a on će slijediti njihov trag zauvijek. Zauvijek u vatri džehennemskoj, zbog nečega što je dunjalučko i prolazno. Zar želiš da tvoj kraj bude ovakav, o brate? Ne vallahi. Priznaješ li da je ovaj brat ostavio svoj emanet kod tebe? Da, priznajem pred vama da je brat ostavio kod mene 10.000 u novcu i nakit. Onda vrati mu njegov imetak i udalji od sebe kaznu ovog velikog grijeha. Svjedočim pred Allahom i pred svima vama da ću vratiti bratu Jahji sav novac i nakit koji mi je dao. Šta onda čekaš? Požuri, Allah ti se smilovao i sve nas učini od onih koji se, kada ih šeitan na neko zlo navede, Allaha sjete i brzo se povrate. Amin. Allah.